Evo, otvaram 43. gradonačelnikov kolegij, a prije nego što krenemo sa točkama dnevnog reda, pozdravio bih u našim redovima zapovjednika novoga policijske postaje grada Crikvenice, gospodina Wolfa, pa bi ujedno i njemu predao riječ da nam se ovako prije službenog dijela malo obrati, a kasnije će nas izvijestiti o sigurnosnoj situaciji prema točki dnevnog reda koja slijedi. Izvolite. Evo, hvala načelniče. Najprije bi samo na početku svima zajedno vama, gradonačelniče, zahvalio na razumijevanju što ste kolege gradonačelnika odgodili za jedan dan, jer sam doista bio sprečen ranije zakazanim obavezama, pa to jučer, kako je bilo zakazano, prvobitno nisam bio u mogućnosti nazočiti. Hvala još jednom. Dakle, red bi bio, pozdravili smo se svi na početku ovdje, ali da vas svi zajedno i službeno kao novi načelnik policijske postaje Crikvenica pozdravim. I da možda u početku, u samom startu, kažem nešto o sebi, obzirom da sam ipak novi u ovoj sredini. Dakle, u biti ovdje dolazim sa mjesta načelnika postaje aerodromske policije Rijeka na Krku, u Omišlju, gdje sam u posljednje 3 godine bio. Prethodno, nekakvih punih 5 godina, pomoćnik, zamjenik načelnika policijske postaje u Opatiji. Sve skupa nekakvih nešto manje od 20 godina u policijskom sustavu. Više manje prošao kroz veći dio policijskih poslova i nadam se da ćemo u idućih 5 godina, kako je to za sada predviđeno nekakvim našim imenovanjima, dobro surađivati. Možda reda kažem još par riječi o sebi. Dakle, oženjen sam, otac 2 djece, živim na Viškovu, nekakvih 45 km odavdje, što je puno, možda i nije. S ovom novom prometnom infrastrukturom, niti pol sata odavdje, od ljeta, tako barem kažu, je li tako? Ništa. Moj način razmišljanja i inače funkcioniranja, takav će biti i ovdje, ide u smislu, doslovno u smislu komunikacije. Mislim da je komunikacija, razgovor, temelj svake suradnje. Pa se nadam da će to i sa policijskom postajom Crikvenica i gradom Crikvenica, naravno i sa svim ostalim samoupravama na ovom području, tako funkcionirati. U policijskom smislu gledano, prevencija, izlazak u susret svim problemima, naravno u suradnji sa vama, očekujem suradnju kako vas, tako i cjelokupno građanstva ovdje, u smislu povjerenja i u smislu dolaska sa svime onime što muči svakog građanina svakodnevno. Evo, toliko možda za uvod. Hvala. Ja vam se zahvaljujem i onda bi prešli na dnevni red, slijediti na dnevni red. Pod točkom 1. Izvješće o sigurnosnoj situaciji na području grada Crikvenice za mjesec rujan 2012. Pod točkom 2. Zaključci gradonačelnika od 12. listopada 2012. Mi ovako imamo običaj da dnevni red bude tim redoslijedom, tako da kad vi date svoje izvješće, da vas ne zadržavamo i ne zamaramo sa našim zaključcima koji su tekuća problematika grada i poslovanja grada. Pa bi prešao na prvu točku dnevnog reda, izvješće o sigurnosnoj situaciji na području grada Crikvenice za mjesec rujan 2012. godine. Pa vam ponovo prepuštam riječ. Pa evo, hvala gradonačelniče, onda još jednom. Dakle, ovo je jedan uobičajeni način funkcioniranja i podnošenja izvješća lokalnoj samoupravi, kako je do sada funkcionirao. Vi biste prethodno to izvješće od nas dobili, pa bi ga onda načelnik ovdje prezentirao, ili tako? Da, to će, neka to tako i nadalje ide i tako će to i nadalje funkcionirati. Možda ćemo u nekim dijelovima ova izvješća
preinačiti, prilagoditi, jer dozvolit ćete da možda imam neke svoje vizije u cijele priči, ali za sada, obzirom da je ovo jedan period, dakle, rujan 2012. Znači, vrijeme kada nisam bio ovdje, pa ćemo samo ukratko izanalizirati te brojke i rad policije u mjesecu rujnu. Dakle, kao što ovdje vidite, u mjesecu rujnu je, dakle, na području grada Crikvenice evidentirano 25 kaznenih djela. Što je godinu dana ranije, dakle, bilo nešto malo više, 28. Svega dva od tih kaznenih djela su bila po poznatom počinitelju, a 23 po nepoznatom u startu. Kao što vidite, dakle, razotkriveno je 9 kaznenih djela naknadno, dok je 14 ostalo nerazriješeno. Gore vidimo kratki presjek po kaznenim djelima kakva jesu. Te brojke ne bi posebno analizirao, jer ih u biti može tumačiti kako ko, već ovisno o pogledu na sve, ali za sada toliko samo. Otkrivenost je na nekakvih 40%, nešto malo ispod, što cijenim iz ove točke gledišta, obzirom da sam tek došao, ali i iz svega mog dosadašnjeg iskustva, da bi trebalo podići na malo veću razinu. To će biti jedan od mojih primarnih zadaća sa mojim timom suradnika. Nadam se da ćemo u nekim idućim izvješćima tu brojku moći gledati sa malo veće stepenice. Stanje javnog reda i mira na području općine Crikvenica, općenito gledano, a iz sveg mog dosadašnjeg saznanja o tome, cijenim povoljno. Pogotovo u ovo doba godine, dakle, po isteku turističke sezone, pa prema božično-novogodišnjim blagdanima. Znači, brojke kažu da je tu evidentirano nekakvih 12 narušavanja javnog reda i mira. Godinu dana ranije dva manje. A po strukturi prekršaja, dakle, uvijek odskaču, naravno, kuća svađa vika na javnom mjestu, taj sam član 13 poznati. I možda smo ovaj mjesec imali ove dva članka 30, što možda malo odskače iz nekakvog prosjeka u smislu držanja životinja bez nadzora. Ali, eto, to su neke stvari na koje se po meni jednostavno ne da utjecati. Možda je to povećanje, evo. Ja tu vidim povećanje od zemlje prošlog godina. Iako su to male brojke, o povećanju je tu teško govoriti. Do mene ostalih prekršaja, dakle, tijekom mjeseca rujna, 31, godinu dana ranije nešto više, 39. Analizom tih prekršaja dolazimo do činjenice, dakle, da po zakonu o strancima otprilike jednako postupamo kao lani. Cijenim da je područje nezakonitog rada po zakonu o strancima područje nečega što se policija može više dohvatiti u idućem periodu. To će biti jedna od mojih zadaća u buduće sa mojim suradnicima. Isto tako, ova peta stavka, zakon o suzbijanju zlouporabe opojnih droga, malo me bode u oči ova nula u segmentu tog zakona i tu je nešto što mislim da ćemo u buduće morati malo promijeniti. Nadalje, stanje sigurnosti prometa na području policijske postaje Crikvenica je nešto što je možda od najšireg interesa i pod najvećom lupom javnosti. Postupanja djelatnika policijske postaje Crikvenica na državnoj cesti broj 8, dakle na magistrali od Jadranova do dole do Povila. Svjedoci ste čestog prisustva, odnosno reći ću neprekidnog prisustva policije na toj državnoj cesti.
što nekad malo možda običnog čovjeka bode u oči ili možda, neću upotrijebiti neku riječ, iritira, ali vjerujte da je to, ta nazočnost policije na magistralnoj cesti, na državnoj cesti broj 8, iz naše točke gledišta, odnosno i nekog sigurnosnog točke gledišta, doista se posljednjih godina pokazala učinkovitom i potrebnom, jer je smanjila broj poginulih na toj cesti značajno. Već su značajno, prošla godina je pokazala, dakle, da doslovno nije bilo poginulih na toj cesti. Ove godine smo na području općine Crikvenica imali jednoga, to je onaj motociklista u tamo dole koji se u zid sam zabio. Na neke stvari se jednostavno, bez obzira na stalnu prisutnost, ne može utjecati, ali ta brojka jedan uvijek je velika, ali obzirom da je bilo unatrag nekoliko godina i desetak poginulih, mislim da je to ta naša prisutnost doista ostavila traga na toj cesti. Ovdje su brojke o prometnim nezgodama, dakle, koje je obzirom na rujan prošle godine su opet u otprilike istim okvirima, 13-12. Dakle, poginulih nema, posljedice su otprilike jednake, materijalna šteta je otprilike ista. Stradali učesnici se vidite da je samo jedan teško ozlijeđen i tijekom rujna bio. To su sad vrste nezgoda po ne bi posebno analizirao. Moj pomoćnik za promet je dosta savjestan i on to dosta detaljno razrađuje, kao što imate prilike vidjeti. Pa možda ovdje za ovaj skup to nije toliko bitno. Bitan je taj, vidit ćemo malo dalje, negdje dani u tjednu, naravno da subota. To je uvijek tako bilo i uvijek će biti, subota uvijek odskače malo radi vremena izlaska i većeg broja ljudi na cesti. Po satu događanja, dakle, vidite da je to uglavnom u ranim jutarnjim ili popodnevnim satima najčešće. Tu po dijelovima, po mjestima isto tako. Dakle, baš grad Crikvenica kao središte je možda najugroženiji po tom području, ali to sve pripisujemo frekvenciji prometa, tako. Po ulicama, to je isto predmet jedne detaljnije analize na nekom drugom mjestu. Tražim onaj dio koji se tiče alkohola. Dionice, da, ništa se tu puno ne mijenja. Tako je. Dakle, ovdje su iznesene sve ukupne aktivnosti policijskih službenika PP Crikvenica iz domene prometa, gdje ovako, moj način razmišljanja, i tako će biti u buduće, doslovno ide u smjeru sankcioniranja težih prometnih prekršaja. Teži prometni prekršaj odnose se na alkohol, dakle, u prvu stavku gore, i tu cijenim da moramo podići aktivnost definitivno. Ovaj vikend smo već nešto po tome pokušali, ali je bilo vremenski uvjeti totalno nemogući za raditi po tome, tako da u buduće ćemo na tome podići intenzitet postupanja i toga ljudi moraju biti svjesni. Dakle, alkohol, brzina i neregistrirana i tehnički nepregledana neispravna vozila. O tome ćemo raditi, toga ljudi moraju biti svjesni. I to je sa naše točke gledišta ono što ugrožava promet na cijelom području općine Crikvenica. Ova nepropisna parkiranja što bodu u oči ukupno na području policijske postaje i posebno grada Crikvenice je nešto što ćemo isto u budućnosti morati na razini, dakle, da li gradonačelnika ili segmenta prometa poraditi. Dakle, ja sam stava da se tim prometom u mirovanju mora baviti, trebala bi baviti lokalna samouprava. Da. Kako to grad Rijeka funkcionira, ali dobro, s vremenom ćemo. Mislim da se puno
kadrovski i vremenski trošimo na tom dijelu. Naravno da priča mora funkcionirati, naravno da ćemo i dalje, ali ja bih da se dogovaram u smjeru prometnog redarstva i sankcioniranja prometa u mirovanju prvenstveno, ako je to moguće. Samo kao prijedlog za sada. Vozači u prometu bez položenog vozačkog ispita, dakle to su u principu uvijek isti ljudi, to su uvijek recidivisti na kojima ćemo definitivno inzistirati. Radi se na procesuiranju i uklanjanju takvih ljudi sa prometnica koji su definitivno ugroza prometa na cesti. Toliko. To je posljednja stavka, ali tako? U zaključku bi još jednom samo naglasio, dakle, suradnja i otvorenost za svakakve primjedbe i svakakve pohvale, naravno, ali probleme, prvenstveno probleme. Dakle, ja sam ovih 7 dana već primio 10 ljudi sa područja grada Crikvenice koji, naravno, da barate sa kojekakvim problemima. Inzistiram na dolasku i iznošenju toga da bi za nekoliko mjeseci mogli reći da smo imali pomaka po tome. Hvala lijepo ako imate kakvo pitanje ili bilo što što mislite da bi trebalo s policijom riješiti, recite. Ako nema, ja bih vam se zahvalio. Popijte kavicu. Hvala lijepo, evo, zadržat ću se još malo s vama, ako vama ne smeta. Pa mi prelazimo na sljedeću točku dnevnog reda. To su zaključci gradonačelnika od 12. listopada 2012. godine. Imamo... Da, uglavnom na gradskom vijeću što je bilo predlog zaključaka PGŽ-a u ratnom depozitu. Par riječi. Naime, evo, dok se otvori, grad Crikvenica je tada, zajedno s Ministarstvom za obnovu i srednje poduzetništvo i županijom i dvije banke, jer ste banke iz Zagrebačkom, pokrenuo jedan projekt kreditiranja poduzetništva. I kako su banke prilično zaštićene u sustavu bile i još uvijek jesu, naš garantni depozit iskorišten je za naplatu potraživanja po kreditima koje dužnici nisu riješili. I zaostalo je nekih 18.268 eura od ukupno deponiranih 260.000 kuna. Sudski procesi još uvijek traju, ovrhe su u tijeku. Naime, na svaku ovrhu je uložena žalba i sad je ovrha na nekretninama. I prijedlog županije da se ta ovrha, ukoliko se realizira, da se od naplaćenih sredstava namiri banka, županija i grad. I oni su predložili zaključak koji je u prilogu, Deniz, pa možeš možda otvoriti ga tamo. Mi smo suglasni uz uvjet da po realizaciji naplate pripadajući dio se isplati gradu, znači ja sam stavila u roku 3 dana. Tako da prihvaćamo zaključak župana Vujića pod tim uvjetom, dole na dnu je na kraju. Onda je ispod bilo. Uglavnom, evo, to je. Evo, tu je. Tu je, evo, to su te raspodjele gdje bi mi sudjelovali u tome, ali smo, suglasni smo sa svim tim, s tim da se dio koji pripada nama isplati odmah po naplati. Evo, toliko. Proslijedili smo županiji vašu suglasnost i zaključak. Dobro. Pod 2, davanje mišljenja o zahtjevu za izmjenu članka 9 odluke o grobljima. Pa ukratko da ne duljimo, evo, znači od strane građanina našega grada, inače Hrvatskog ratnog vojnog invalida, došao je upit u svezi eventualne rezervacije grobnog mjesta na groblju u Crikvenici. Gradonačelnik je smatrao da bi se to trebalo raspraviti na gradskom vijeću, te isti i uputio na gradsko vijeće radi eventualnog davanja mišljenja, znači da se preispita mogućnost dodjele eventualnog grobnog mjesta podnositelju zahtjeva, jer prema važećoj odluci to nije moguće iz 2000. godine.
Evo, o tome će se raspraviti na jednoj od idućih sjednice, ako se ne varam. Da. Također je gradonačelnik ova druga točka, ako se mogu odmah dovezati. Znači, prijedlog odluka o izmjenama i dopunama odluka o dozvoljenom prekoračenju najviše dopuštene razine buke na području grada. Znači, od strane gradskog vijećnika je došao prijedlog odluke takve o izmjenama i dopunama, koja točka će se također raspraviti na jednoj od idućih sjednica, gdje ćemo moći konkretnije reći da li su te odluke i usvojene i na koji način, gdje će građani biti pravovremeno obaviješteni o svemu tome. Ako gradonačelnik će trebati još taj odluku. Jesmo dostavili policiji tu odluku? Na mišljenje? Da. Mislim, to je uglavnom bilo i na gradskom vijeću. I... Ali kažem, konkretno ćemo znati da donesemo neki zaključak. Točka 4. Izvješće o poslovanju GKTD Murvica za razdoblje 1.1. do 31.12.2011. Evo, ovo su 4-5 točaka u nizu o trgovačkim društvima gdje smo mi vlasnici ili suvlasnici u manjem ili većem dijelu. Između njih je i Zračna luka gdje je naš načelnik do prije bio obnašatelj. To smo sve odradili na gradskom vijeću, tako da su mediji i građani upoznati sa rezultatima, pa jedino ako od novinara bude pitanje. Da, ako ima kakvih pitanja od strane tiska. Znači, na gradskom vijeću je bilo izvješće o poslovanju GKTD Murvica, izvješće o radu poduzetničkog centra Vinodol d.o.o., izvješće o poslovanju radio DJ Crikvenice, predlog i prve izmjene proračuna za 2012. godinu, izvješće o poslovanju KTD Vodovod Žrnovnica, izvješće o poslovanju Zračne luke za 2011. godinu. Mislim da to sad ne... Izvješće o naplativosti. Da, o naplativosti. Mislim da to sad nema smisla da ponavljamo, jer smo to dobro već sve pregruntali i proučili. Jedino ako ima kakvih pitanja od strane medija, da to odgovorimo. Pogotovo rebalans, njega smo stvarno dobro prožvakali. Ako nema, imamo još samo pravilnik o ocjenjivanju službenika s ove strane. Da. Pravilnik o ocjenjivanju službenika i namještenika, prijedlog pravilnika, to bi Milana. Znači, među ovim točkama koje su već bile na gradskom vijeću je prijedlog pravilnika o ocjenjivanju službenika i namještenika grada Crikvenice i on će biti jedna od točaka na gradskom vijeću, jer ono sukladno zakonu službenicima i namještenicima u lokalnoj područnoj samoupravi donosi gradsko vijeće. Mi imamo sada pravilnik koji je na snazi, ali smo prišli izradi novog pravilnika sa izmijenjenim kriterijima koji su, mislimo da su poboljšane i da su više razrađene, jer smo kroz ocjenjivanje utvrdili da bi trebalo malo prilagoditi te kriterije. Tu su i obrasci o ocjenjivanju. Posljedice ocjenjivanja su bitne, jer vi sami znate da ukoliko neko dva puta uzastopce se ocjeni, ocjenom ne zadovoljava, da on po sili zakona prestaje mu radni odnos danom konačnosti rješenja o ocjenjivanju, a također je riješeno i napredovanje u službi da neko ko je ocjenjen sa odličan ili vrlo dobar može napredovati u službi ukoliko postoji takvo radno mjesto. Znači da taj pravilnik ima i određene konsekvence i to ocjenjivanje koje provodi gradonačelnik prema pročelnicima, pročelnici prema službenicima i namještenicima nije zanemarivo. Evo, znači bi točka dnevnog reda. Ako neko ima neko pitanje. Ako ne, imali smo predlog za davanje stana u najam prema konačnoj listi reda prvenstva. Par riječi, znači, nažalost, smrću jednog našeg korisnika ukazalo se jedan mali slobodan stan. U redu prvenstva, prva osoba koja je imala najviše bodova, znači najviše socijalno ugrožena, je zadovoljila te, znači, uvjete i s njom se sklopio ugovor o najmu stanu. Da. Javni poziv za korištenje javne površine za prodaju cvijeća, svijeća i prigodnih aranžmana. Dobro, ove godine smo vezano za blagdan svih svetih dali javni poziv na našoj stranici interneta. Znači, zainteresiranim cvjećarima ili prodavačima prigodnih aranžmana i cvijeća da mogu u naseljima Jadranovo, Dramalj i Selce na 2 do 3 lokacije u svakom naselju prodavati prigodne aranžmane.
To je poteklo u biti upravo zbog zainteresiranosti određenih poduzetnika da im se to omogući, a u naselju Crikvenica je već ustaljeno da to bude na, u okviru zelene tržnice. Ja. Dobro. Imamo zaključke od 16. listopada, to je rješenje o izmjeni rješenja Odbora za gospodarstvo. Pa evo, grad Crikvenica je jedan od 5 gradova koji je u projektu stjecanja certifikata za povoljno poduzetničku klimu. I jedan od kriterija koje moramo zadovoljiti je imanje Odbora za gospodarstvo, na čelu kojega je dijelom javni sektor, dijelom privatni sektor, a predsjednik tog odbora, sukladno navedenom kriteriju, bi trebao biti gradonačelnik, kako je kod nas do sad bio predsjednik iz redova najvećeg poduzetnika, morali smo donijeti rješenje o izmjeni rješenja. Tako da je sad odbor dalje od poduzetnika, ali na čelu odbora je gradonačelnik, što će pridonijeti i lakšem radu odbora, jer je vrlo teško bilo organizirati rad kad je predsjednik netko izvana, tako da je već održana sjednica na temu odluke o buci, a uskoro je ponovna sjednica o proračunu grada Crikvenica za 2013. Tako da je puno odjel operativniji ovom izmjenom. Dobro. Imamo zaključak od 17. listopada, sklapanje ugovora o subrogaciji tvrtka Dom Jadranovo d.o.o. Kratko, znači, na zadovoljstvo nas možemo reći da smo sklopili ugovor o subrogaciji sa tvrtkom Dom Jadranovo. Naime, radi se o jednom dugu po osnovi komunalnog doprinosa sa tvrtkom Pod d.o.o. Rijeka, gdje se javila tvrtka koja ima interes da preuzme dug od tvrtke Pod d.o.o., što je zakonom i dozvoljeno i što smo mi napravili ugovorom o subrogaciji i, kažem, naplatili potraživanje naša u iznosu ukupno otprilike od 214 ili 215 tisuća kuna. Tu smo zajedno sudjelovali i kolegica Sikirić i kolegica Stanka Car, a ovaj naš odjel je sačinio ugovor i koji ugovor je gradonačelnik potpisao i, kažem, ugovor je već i realiziran. Uplata je izvršena. Dobro. Izvješće o izvršenju proračuna za razdoblje 1.1. do 39. To smo već isto tako. Ne, to je prvi. A nije? Ne, to je prvi put, kolega. To je točka. Aha, to smo onda ovako prije toga bili. Žvakali smo zbog rebalansa. Zbog rebalansa. Svaki mjesec za ovo izvršenje. Da, da. Ovo izvršenje je rađeno po proračunu koji je bio na snazi prije rebalansa koji je usvojen 22.9. Rezultati će za 10. mjesec biti drugačiji, će se odnositi na rebalans. Očito je da grad Crikvenica se, što se tiče realizacije prihoda i rashoda, prati tu planiranu dinamiku. Ono što uvijek volim istaći, što je pozitivno, porasli su konačno porezni prihodi, jer su 3 godine uzastopce padali, naročito porez na dohodak. Ono što je još važnije, to su prihodi na koje mi izravno utječemo, su rasli, to su prihodi od imovine koji rastu sa, u odnosu na prošlu godinu, 14,5%. Prihodi od komunalnih naknada i doprinosa su najznačajniji izvor financiranja ovoga grada. Komunalna naknada je komunalni doprinos, s tim da je komunalni doprinos skoro duplo u odnosu na prethodnu godinu. Znamo da je razlog gradnja trgovačkog centra na ulazu u Crikvenicu, gdje je uplata bila na razini cijelo prošlogodišnjeg iznosa, a komunalna naknada, uzrok povećane naplate, je prošireni krug obveznika, naravno ažuriranjem baza podataka koje smo radili ove zadnje 2-3 godine i koji je konačno unesen u sustav. Komunalna naknada se kao takva ukida, tamo kad smo mi završili sa poslom ažuriranja, ukida prvi 10. stupa na snagu porez na imovinu i primjenjivat će se vjerojatno druge godine. Ono što je možda još bitno reći na kraju, da grad Crikvenica nema nepodmirenih dospjelih obaveza, da uredno podmiruje svoje obaveze, iako su one prilične, a komunalni doprinos koji je realiziran u ovom iznosu koristit će se uglavnom za investicije u gradski trg koji će se protegnuti u drugu godinu, 2013. za što ćemo rezervirati neutrošena sredstva. Evo, sve je u skladu sa proračunom. Ono što je bio osnovni uzrok rebalansa i što je, hvala Bogu, treći put realizirano je bio program u socijali, gdje su sredstva brana nedostatna, nema kolegice, gdje su brana nedostatna i gdje, a tu si, da, gdje su bila nedostatna i gdje je u problemu bilo realiziranje toga, te vrste rashoda, a najugroženija skupina naših građana je najpotrebitija,
se našla ni na nebu, ni na zemlju, jer njihove troškove koje smo mi plaćali iz proračuna došli su u pitanje, to je voda, struja, stanarina i slično, tako da smo taj dio, Silvija, se porješavao, je li tako? Jesmo, da. Evo toliko o realizaciji. Zahvaljujem. Imamo odluku o izboru najpovoljnijeg ponuđača za prodaju građevinskog zemljišta. Evo kratko isto da kažemo, znači kako nam se građani svakodnevno shvaćaju, znači kako se god rješavaju ti imovinsko-pravni odnosi na terenu, građani shvaćaju da su dijelovi okućnice ili da im je nešto potrebno, nekih malih dijelova, komadića nazovimo i tako, da bi im poslužili, a i mi u rješavanju tih odnosa smo voljni s građanima izaći u susret i gradonačelnik je odlučio konkretno da se znači proda jedan dio čestice na području grada, katastarska općina Crikvenica, i gdje je ta stranka se javila na natječaj što smo dužni po zakonu raspisati i prihvatili smo tu jednu jedinu ponudu koja iznosi za ukupan iznos od 62.100 kuna. Tih zahtjeva ima dosta i svakodnevno se pojavljuju na kolegijima i raspravlja se o njima. Evo toliko. Predlog ugovora za najam stana. Gradonačelniče, to je točka ona vezana sa onom ranijom točkom, znači gdje smo imali prijedlog za davanje stana prema konačnoj listi, a onda je i taj ugovor i ispričavam se, ovdje je produženje ugovora, znači ovdje je bilo ako, znači postojeći, tako je, postojeći ljudi koji su naši već korisnici, ugovor je istekao 10-godišnji, pa smo ga samo i dalje produženi za naše socijalno ugrožene građane. Da. S njim su dosta već iskomunicirali. Yes, da. Predlog za povlačenje otkaza ugovora o zakupu javne površine kiosk Lex Fori d.o.o. Vama je poznato da smo imali problema sa predmetnom tvrtkom vezano za plaćanje i neplaćanje, da smo čak i pokrenuli otkaz ugovora. Međutim, naporima s ta vaše strane i našeg i cijelog rada uspjeli smo naplatiti ta potraživanja. Mi smo svrsishodno tome smatrali da se i povuče taj otkaz i da nastavimo dalje imati ugovor sa način naplate. da skineš podrenaciju. Jer načelnik je tu poduzeo sve aktivnosti oko naplate. Eto, to je to. Ako ima pitanja, kakvi? Može dva pitanja. Odbor za gospodarstvo, da osim članova je mijenjali, jer su ostali svi. Svi su u biti ostali isti. Samo optira. Može se znati koliko je komunalni doprinos dobiveno od trgovačkog centra? Da li, da li je to podatak zaštićen ili nije, jel? Nije. 7.800. 7 milijuna. Da, 7.800.000. Ili 800. 8.700. 8.700. Ja ukrenem brojke. Oko 8.500. Da, da. Nešto više do sve. Da, da. Sve utrošimo. On se namjenski troši. Ako nema pitanja, zahvaljujem vam na nazočnosti i vidimo se na sljedećem kolegiju.